A u studiju Novog dana pridružio mi se bivši ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske Miro Kovač. Gospodine Kovač, dobar dan. Dobrodošli. Dobar dan. Prije svega, nakon ovih detalja izjava, čućemo nakon toga još jednu izjavu Milorada Dodika. Jesmo li bliže Europskoj uniji ili Bosni i Hercegovini Europskoj uniji ili odcjepljenju Republike Srpske i zapravo zaoštravanju, pa čak i kriznoj situaciji u Bosni i Hercegovini? Ovo je igrokaz gospodina Dodika koji je u nezgodnoj situaciji. Odcjepljenje kao takvo ne dolazi u obzir. Vi sami čujete da kad se poziva na suverenost Bosne i Hercegovine, kad se poziva na odcjepljenje Republike Srpske, znači nalazi se u nezgodnom položaju, naravno se boji moguće osude. To bi mu zaista zakompliciralo život. A na kraju krajeva to odcjepljenje o kojem on godinama već govori ne može se realizirati. Ni Srbija to neće podržati, a kada bi se u to i krenulo operativno, ne znam uopće čime, postoje uopće nekakve naoružane snage Republike Srpske koje bi to mogle provesti, onda bi intervenirala međunarodna zajednica i to bi se zaustavilo. Idemo pogledati što je prije nekoliko dana rekao Dodik, zanimljivo vezano uz nadolazeće izbore u Sjedinjenim Američkim Državama. Idemo pogledati i tu izjavu. Ja vjerujem u nezavisnost Republike Srpske. Ja vjerujem u to da bi to moglo da to bude za mog života. I vjerujem da bi ja nešto trebao da budem zaslužen za to. Pa ako to neko bude smatrao, ali u svakom slučaju mislim da će stvar će se tek, kao što je to i Kissinger rekao, da moraju se obušiti realnost. Morat će se to jednog dana desiti. Pa nama, zašto je dobro ovo sad izbor ovdje? Izbori u Europskoj uniji govore o sasvim drugim kretanjima. Izbori u Americi iduće godine. Govore svi da bi mogao Trump ponovo da se vrati. Ja sam to govorio negdje javno. Ja sam, kad je Trump pobjedio, imao namjeru da izađem da proglasim nezavisnost Republike. A onda su se neki oko mene prepali i to nisam uradio. I moram da kažem da mi je danas žao što nisam. Ali ako bi Trump ponovo pobjedio, mislim da ne bi oklijevao mnogo. Gospodine Kovač, što mislite o ovoj izjavi i zapravo najavi u slučaju pobjede Donalda Trumpa Milorad Dodik proglašava neovisnost Republike Srpske? Pa ja iskreno ne vjerujem u riječ gospodina Dodika. Više puta, to sam već rekao, i on kazao da bi se on ocijepio. Kažem, ne vidim kako bi on to uopće mogu učiniti. Ne vidim da bi Republika Srbija kao glavni podržavatelj Republike Srpske to i prihvatila. Vidjeli smo dokud seže i snaga Srbije kada je reč primjerice o Kosovu. Ona pokušaja iskrcavanja onih takozvanih specijalnih snaga, to je odmah ugušeno. Ovo sa Trumpom ima neku logiku, zbog toga na kraju krajeva i gospodin Vučić ide na ove izbore, on želi sačekati novu podjelu karata u SAD-u, vidjeti hoće li možda sa tim novim vodstvom SAD-u, ako bude to, na primjer, gospodin Trump nešto ušićariti glede Kosova, opet i sa nekim planom podjele Kosova. Vjerujem da postoje takva razmišljanja, ali kao što sam rekao, ne vjerujem da je to moguće provesti. Mislim, ovo odcjepljenje, to bi se zaustavilo. I ni gospodin Trump to je mogao provesti. Kada bi to i prihvatio, a vjerujem da ako bude opći kandidat republikanaca, a ako onda opći pobjedi na izborima, ne vjerujem da bi on išao takvu avanturu i da bi išao na odcjepljenje. Na kraju kraja to bi se nešto pitalo, pretpostavljam, i temeljne države Europske unije, pa i Hrvatska. Hrvatska politika ili hrvatska vanjska politika službeni stav o ovakvom Dodiku i ovakvim najavama? Pa naša državna politika je takva da mi podržavamo cjelovitost Bosne i Hercegovine, o kojoj na kraju kraja govorio gospodin Dodik, koji se poziva na suverenost Bosne i Hercegovine, koja u biti ne postoji u potpunosti, jer je Bosna i Hercegovina kakva je trenutno jest s Daytonom,
i sa visokim predstavnikom i Bosna i Hercegovina država ograničenog suvereniteta. Ali moram vas podsjetiti da imamo izjave u Hrvatskoj, primjerice predsjednika vlade i predsjednika republike, koje su dijametralno različite, primjerice o ulozi, snazi i legitimnosti, primjerice visokog predstavnika Kristijana Šmita. Pa dobro, postoji tu kritika u odnosu na visokog predstavnika koji smo čuli od predsjednika republike, ali kad je riječ, sad realno kad je riječ o neovisnosti Bosne i Hercegovine, kad je riječ o njezinoj cjelovitosti, ja ne vidim tu nikakvu razliku između vlade, čiji je stav vrlo jasan, i stava predsjednika republike da je Bosna i Hercegovina država, naša susjedna, i koja je, mora ostati cjelovita kakva jest. I to je najbolji okvir za naše Hrvate u BiH. Kad govorimo onda o europskoj politici, kakav je stav europske politike, ima li uopće bilo kakvu ulogu u Bosni i Hercegovini? Zanimljivo, najavljeno je otvaranje pregovora pridruživanja Bosne i Hercegovine, ali još uvijek nije određen zapravo datum i način na koji bi to pridruživanje moglo krenuti i kojom brzinom. Europska unija je svjedok sporazuma iz Daytona. Hrvatska je potpisnica, Srbija je potpisnica, BiH kao takva potpisnica. Europska unija je svjedok, Francuska je svjedokinja i Njemačka je svjedokinja. Tako da Velika Britanija nije više u Europskoj uniji, ali su svjedokinja. Tako da su i Europska unija i Njemačka, Francuska odgovorne za poštivanje Daytona. I ne vidim da bi Francuska, Njemačka, Europska unija, pogotovo ne Hrvatska, prihvatile avanture. Vjerujete li vi zaista kao čovjek s puno iskustva i diplomacije u tu europsku solidarnost i principijelnost? Da vam postavim sad jedno drugo pitanje. Mnogi su prije nekoliko mjeseci snažno zagovarali Ukrajinu i vojno i politički. Danas takvih glasova više nema, pa čak i u hrvatskoj politici snažno. Da. Političko pitanje bilo je treba li slati hrvatske vojnike u misiju pomoći, otvorilo je to jednu veliku krizu. Danas o Ukrajini više ne govori nitko i Ukrajini prijeti da ju ili politički ili vojni Putin ponovo stavi pod kontrolom pred svijetom koji to sada promatra i gleda. Ovo što sad govori o Europskoj uniji i o Daytonu, to je sve pitanje pravnog okvira, pitanje obveza, govorimo o svjedocima, sporazuma o nama kao potpisnicima. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija, naravno, je politička. I ja sam, nažalost, i u emisijama ovdje kod vas i s vama, ukazivao na sljepilo Europske unije, pa i na sljepilo Zapada, kada je riječ uopće o formiranju politike. Uvijek sam zagovarao i zagovaram jedno pošteno partnerstvo između SAD-a i Europe kada je riječ o zapadnom svijetu. Politika prema Bosni i Hercegovini, sad recimo primjer da se Europska komisija preporuča otvaranje pregovora s Ukrajinom i sa Moldavijom, a to je učinjeno za Bosnu i Hercegovinu samo kondicionirano tek možda sljedeće godine, pokazuje totalno nerazumijevanje. Ali isto tako, taj proces odmah blokira Mađarska koja sada traži da se ti pregovori o pridruživanju Ukrajine i Moldavije. Samo da ne dovršim misao. Znači, kako? Znači, meni, ako ćemo otvarati pregovore sa Ukrajinom i Moldavijom, meni je drago. Ali nema logike da jedna država poput Ukrajine, ja kažem, ja sam za, otvara pregovore koja je okupirana, Moldavija koja je okupirana, Transnistrija, a da Bosna i Hercegovina koja nije okupirana, koja je, rekao sam, polusuverena, ne dobije početak pregovora kao preporuku Europske komisije. Znači, nema nikakve logike. To je jedna sa druga. Oko Ukrajine, nažalost, pokazalo se da je strategija bila kriva. Da je uopće strategija naših prijatelja Amerikanaca se ne pokazuje dobro. Znači, naravno, mi se zalažemo za suverenost Ukrajine i tu je naša pozicija i Hrvatske apsolutno jasna, ona je logična, ona je prirodna. Međutim, konfrontacija s Rusijom na ovaj način je kriva strategija i za SAD. Zašto? Jer ako je Amerikancima glavni natjecatelj Kina, a što Kina jest, onda nema logike, o tome je govorio i pokojni Kissinger, onda nema logike ići u konfrontaciju s Rusijom.
Znači onda treba razmišljati o tome kako ipak tu Rusiju neutralizirati i s njom razgovarati. I na kraju ćemo doći do razgovora sa Rusijom, je li, i dovesti Rusiju do toga da nismo s njom u konfliktu. Sad smo u situaciji da smo u ratu neposredno s Rusijom. Imamo Kinu kao velikog natjecatelja na svjetskoj sceni, jel? I umjesto da se išlo na to da se sa Rusijom kakav takav odnos normalan zadrži, išlo se u konfrontaciju s Rusijom i na taj način oslabilo poziciju s Kinom. Ja mogu razumjeti, povijest sam to već jedan put bio slučaj, malo sam se tim bavio kad sam bio mlađi i znanstveno. To je bila, to recimo bila strategija Francuza i saveznika u Prvom svjetskom ratu. Znači, išlo se pobijediti njemački rajh, znači ovaj, njemačko carstvo. I to nikako nije išlo. I onda se promijenila strategija, išlo se na onda slabljenje Austro-Ugarskog glavnog saveznika SAD-a. I sa potpaljivanjem manjina, drugoraznih nacija i tako dalje. I u tome se na kraju uspjelo. Sad, isti model primjenjen sada na ovu priču sa Rusijom i Kinom. Znači, ne možemo direktno protiv Kine, onda ćemo oslabiti Rusiju kao saveznika Kine, a dobili smo, umjesto toga smo dobili što? Dobili smo situaciju da imamo snažnu suradnju Rusije i Kine i gospodina Putina koji sada putuje po svijetu, u Saudijsku Arabiju, u Ujedinjene Arapske Emirate, s Iranom, kuje nekakva savezništva, a ne znamo kako će sutra ili preko sutra eventualno jedan predsjednik imenom Trump agirati odnosno na Rusiju. Još jedno pitanje. Znači, treba promatrate, druga strategija. Kada promatrate sve što se događalo u hrvatskoj vanjskoj politici, imali smo dva različita pristupa i analize predsjednika Republike i vlade. Tko je bio točniji i precizniji u tom analizama oko Ukrajine i razvoja stanja Ukrajine? Ponovim, znači, to da smo mi zauzeli stav koji smo zauzeli kao Hrvatska, da podržavamo teritorijalni integritet Ukrajine, on je logičan, on je prirodan, on je normalan. Jel? I tu mislim na Europsku uniju. Ali to da nismo kao Europska unija, mi smo dio Europske unije, uspjeli formulirati stav i reći mi jesmo za Ukrajinu, mi ćemo Ukrajinu podržavati, ali idemo izbjeći konflikt. Idemo izbjeći konflikt i nemamo sebi dopustiti, govorimo o vojnom konfliktu, nemamo sebi dopustiti da budemo na strani gubitnika. Jer najveća opasnost jest sada da se dogodi, o čemu se već govori i američka ministrica financija, Jelen, ona govori o mogućnosti da Amerikanci, Zapad budu krivi za poraz Ukrajine. Znači, uopće već ta sintagma poraz Ukrajine je nešto što se nije smjelo dogoditi. Kad se ponovo vraćamo, možda još jedno preciznije pitanje. Imali smo glasanje o Saboru o upućivanju hrvatskih vojnika u Europsku misiju vojne pomoći. Tada je predsjednik vlade rekao da je to sramota koju će oni koji nisu glasali za tu odluku pratiti idućih 100 godina. Predsjednik Republike je očito bio protiv te odluke i javno iznosio taj stav. Tko je tada bio u pravu? Je li Hrvatska trebala podržati tu odluku i poslati svoje vojnike u Ukrajinu ili ne, kao što je na kraju i odlučio Hrvatska? Na kraju krajeva nije se radilo, kao što znamo, o slanju Hrvatske vojske u Ukrajinu. Bilo je riječ o tome da mi ukrajinske vojnike u Hrvatskoj obučavamo, a do toga nije došlo jer je jedan velik dio opozicije bio protiv. A zašto je bio protiv? Nije glasao u SDP-u i Možemo, to je ono što sam ja čuo i što mislim da znam, nije bilo protivljenja pomoći Ukrajini, nego je to na kraju bilo pitanje podrške vladi. Je li konkretno, znači bilo je pitanje hoćemo mi prihvatiti diktat pod navodnicima vlade ili ćemo mi podržavati Ukrajinu. Da se tada išlo na pregovore sa Možemo i sa SDP-om, pretpostavljam da se moglo doći i do rješenja da Hrvatska na kraju ima većinu u Saboru koja će omogućiti da Hrvatska sudjeluje u toj misiji Europske unije u obučavanju ukrajinskih vojnika, ali kažem, sad je najvažnija stvar da se promijeni takozvani narativ, da se kaže da Ukrajina već u najvećoj mjeri postigla uspjeh što je obranila najveći dio svoga teritorija i da Ukrajina uspije u tome
da ono što trenutno kontrolira i dalje kontrolira. Mora sam da pitate ovo pitanje, koliko god ono zaista okrutno zvuči. Da. Ako smo sada na gotovo istim pozicijama na kojima smo bili 2014. a u međuvremenu je poginulo na tisuće ljudi, tko je onda odgovoran za to što je do sukoba i rata došlo u ovakvoj eskalaciji koji još uvijek traje i u kojem još uvijek ginu na tisuće ljudi, a pitanje je hoće li uopće i ove sadašnje linije opstati, jer mnogi predviđaju da Putin jača i da njegova uloga i snaga jača, jer sankcije nisu uspjele, sklopio je savezništva, a da ukrajinska pomoć i savezništvo gotovo da i nestaje. Američki senat je ovih dana odbio novu odluku o financiranju pomoći, vojnoj pomoći Ukrajini u iznosu od 100 milijardi. Možda senat i promijeni odluku, možda dođe do rješenja do Božića, moguće. Ja sam tu čak i optimist, jer se ne radi samo o Ukrajini, radi se o paketu i za Izrael i za Tajvan. Jel? Pitamo će li na kraju demokrati prihvatiti da idu i novci prema zaštiti južne granice, prema Meksiku. Ali, znači, ja sam tu na kraju optimist, nekako će, nekog rješenja će doći. Ali, više puta sam to govorio javno, pa ću reći, pa ću ponoviti u vašoj emisiji. Znači, 2015. godine se trebalo najkasnije poslati na zahtjev Ukrajinaca međunarodne snage u Ukrajinu koje bi razdvajale separatiste, koji su bili podržavani od same Rusije, gdje je bilo i ruskih vojnika iz Rusije, i ukrajinske snage, znači snage legalno izabrane vlasti u Kijevu. To se nije dogodilo. To se moglo napraviti kao što su Amerikanci poslali sada svoje razarače ili u Sredozemlji, pokazali vrlo jasno Iranu i Hezbollahu kao proksiju ili i Iranaca. Nećemo dopustiti bilo kakvu radikalizaciju. Mi smo tu. A druga stvar, što se tiče rata kao takva. Ako Rusija napala, napala je. To teško možete ih odvratiti od toga. Ali predsjednik Tuđman, što je napravio 91. godine, je bilo ljudi oko njega koji su njega nagovarali da ide na vojarne. Kadijević je napisao u memoarima da je to jedna očekivala napad na vojarne hrvatskih obrambenih snaga, znači hrvatske policije, uglavnom u to vrijeme, jel'i? Sastav MUP-a koji je bio naoružan. To nije napravio Tuđman. Zašto? Zato što bi to bila izlika JNA da krene u kompletnu okupaciju Hrvatske. Znači, treba malo uključiti i sve ove sive čeli koje imamo i vidjeti koja je mogućnost suprotstaviti se ali u tom trenutku takvom protivniku. Na kraju, posljednje pitanje. Ako svijet pristane na ovakvu situaciju kakva se događa, bez obzira koliko ona real politička bila, ipak onda imamo činjenicu da je jedna zemlja izvršila brutalnu agresiju na Ukrajinu, da je svijet formalno stao uz tu zemlju i odlučio da će dati svu moguću pomoć političku i vojnu da se ona obrani od te agresije i da vrati svoju suverenost u međunarodno priznatim granicama, to se očito nije dogodilo. Je li time svijet i svjetska demokracija, Zapad, priznao činjenicu da velesila može izvršiti intervenciju, okupirati dio jedne suverene zemlje i da će na kraju NATO na ovaj ili na onaj način politički pristati, bez obzira na žrtve i cijene? Ne bi bilo ni prvi, a pretpostavljam ni zadnji put, ali to ono na što sam sve vrijeme upozoravao, to se ne smije dogoditi, a nažalost imamo puno pokazatelja koji indiciraju da idemo u tom smjeru. Nažalost, znači, to je ono što je za Zapad jako, jako loše i bio bi jako loš signal ako hoćete na kraju i za naše susjedstvo, za takozvani Zapadni Balkan. I to omogućava i Srbiji da se ponaša ovaj način, da kaže europska integracija, pa vidjet ćemo, ne? Imamo neke druge ciljeve, dolazi tip iz Apple-a, jeli, da ćemo državljanstvo Srbije, radimo što hoćemo, Dodik može tako nastupati. To je sve slabost Zapada. A ta slabost Zapada se nije smjela na takav način dokumentirati u Ukrajini. Jer ovo što se događa Ukrajincima, to je skandalozno, to je tragično. Sad se događaju i ova prepucavanja u samom vrhu Ukrajine, vrlo loš pokazatelj. A gospodin Putin putuje po svijetu, rekao sam, Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati, Iran i dogovara savezništva fosilnih sila, a na kraju krajeva mi znamo, kako govorimo o fosilnim gorivima, a znamo da je to i ideja gospodina Trumpa. Suradnja između ili među državama koje su vele sile na planu fosilnih goriva.
I sve se mijenja i u odnosu na klimatsku politiku. Nema više nekakvih velikih priča. Vidimo dan danas što se događa u Dubaju, jel? Gdje ipak imamo jedan drugčiji diskurs bez obzira na deklaracije koje se usvajaju. I to sve ide na ruku gospodinu Putinu ili državama na Srednjemu istoku i na, naravno, otežava poziciju Izraelu i otežava cijelu poziciju zapadnog svijeta predloženog SAD-om. A to sam rekao, je li ta strategija bila pametna na ovaj način se izlagati? Umjesto se ide nekakav dijalog, da imate tu Rusiju uz sebe, više nego da bude totalno na strani Kine. Čini mi se, volio bih da griješim, da me čini se demantiraju u budućnosti, čini mi se da to nije bila dobra strategija. Gospodine Kovač, hvala vam na ovoj analizi. Hvala vama.